Unija razgovara sada sa jednom i sa drugom stranom, znači da kompromisno rješenje održi sjednica gradskog vijeća i izabere gradonačelnik i donačelnik sa sinošnjim papirom koji smo se mi saglasili. Znate da hrvatska strana to nije prihvatila. Sad je Europska unija ponudila neke nove kompromise i vjerojatno će se sutra znati definitivno. Pa nema ništa još potpisano. Jedna je tačka sporna, ostale su saglašene. Je to ona ista kao jučer? Pa pitanje je sad gradskog vijeća, da budemo ovo detaljniji. Hrvatska strana insistira, pošto je podnijela tužbu sudu oko izbora u Bonu, insistira da do odluke suda gradsko vijeće ne radi više, dok god sud ne riješi. Mi tražimo da se tačno zna rok kad će gradsko vijeće, do kada će se čekati odluka suda, jer po statutu, po članu 24, gradsko vijeće se mora sazivati najmanje jednom u 60 dana. Mi insistiramo da se gradsko vijeće redovno radi, da se sastaje najmanje prvi put nakon 60 dana, da se do tada sud riješi svoje svakome pravo da nese žalbu sudu, da sud nese odluku po bilo kojem pitanju, to je njihovo pravo. Kako vidite dalje sad što će se dešavati? Pa naš interes da Evropska unija ostane ovdje, mislim da i hrvatska strana u tom pravcu pokazuje svoje interese, da gospodin Galić stupi na dužnost, da izaberemo gradonačelnika Mostara. Naši stavovi i naše ponude i dalje ostaju na snazi i mi ćemo održati sve ono što smo se dogovorili da nađemo kompromisna rješenja za konstruisanje svih organa u gradu Mostaru. Možemo mi je spavanje sad, ne? Naravno. Ja opet kažem, ponuđeni tekst od strane Europske administracije i predstavnika ministarskog vijeća Europe gospodina Bolstera, hrvatska strana je bila noćas i večeras spremna potpisati. Muslimani to nisu učinili. Zbog čega? Nije ni meni sasvim jasno zbog čega. A vjerojatno nije ni njima. We did not achieve an agreement. What happened? Why not? Both the two sides could not agree with each other. What was the main point of difference? Well, I don't really want to go into the details, but I'm afraid, as I say simply, it was impossible to get a reconciliation. Was there any movement on the Bosnian Croat side? We talked round and round and round the subject for how many hours now? Six hours. And I don't think we really budged very far from where we started. So I'm afraid we're now reporting to the EU presidency, and I don't see the likelihood of any further talks.